Situacija u Donjoj Jablanici ni četvrti dan nakon tragedije nije dobra. Posljedice katastrofe itekako su vidljive unatoč naporima nadležnih službi. Pomoć stiže sa svih krajeva regije, kako u ljudstvu, tako i u paketima pomoći. Iako se voda povukla, velike količine mulja otežavaju potragu za tijelima ispod ruševina. Ana Lukač. Nalazimo se u Donjoj Jablanici pored policijskog punkta, odakle nitko, niti televizijske ekipe, niti bilo tko drugi tko nije zadužen za pomoć unesrećenim automobilom ne može dalje proći. Uspjeli smo prošetati kroz jedan dio sela koji na sreću nije bio zahvaćen poplavama i ono što vam mogu reći da četvrti dan nakon tih poplava Donja Jablanica i dalje izgleda katastrofalno. Sve nadležne službe rade svoj posao, čiste se putevi, čiste se pruga, ali nažalost još se uvijek traga za tijelima pod ruševinama. Situacija danas tu tako kako jest. Sigurno je za radnike to da se dođe, da se pomogne, ali eto još smo u potrazi sigurno za neka četiri tijela tu iz ovog dijela vamo, mog komšiluka. Ne zna se tačno još koliko tijela ti hvali, da li je neko bio u tom trenutku na magistrali, da li je završilo onom vještačkom jezeru što se napravilo tamo u tom trenutku kod nadvožnjaka. Samir Maslove četiri dana pomaže sumještanima oko dostave hrane. Svima koji žele pomoći poručuje da donesu pelene za odrasle i lijekove. Koji lijekovi točno nedostaju, potrebno je provjeriti sa službama civilne zaštite. Samir nam i pojašnjava da, iako se voda povukla, ostala je velika količina mulja koja je zasigurno u visini pola džamije. Njegova kuća koja je na vrhu sela na sreću nije oštećena u poplavi. Komšija moja govori da je dolazi do moje kuće, da je zvao, ali ja bukvalno nisam ništa čuo. Od grmljavine, od te huke, od bujice. I ujutro kad sam krenuo na posao, trebao sam pokupiti tu kolegu 10 do 7. I kad sam spustio se autom tu do bliže kuće, vidite možda kasnije ako išli tamo, trebao me tu čekati kolega, ja kad sam se spustio, nije bilo znači ni kuće, nije bilo ničega. U tom trenutku ja sam mislio da znači, čitavo selo da je zbrisano sa lica zemlje. Nakon zahtjeva za pomoć koji je uputila Bosna i Hercegovina 5. listopada, Europska unija je rasporedila timove za potragu i spašavanje i poslala hitne zalihe kako bi pružila podršku spasiteljima koji se bore s bujičnim poplavama i klizištima. Ukupno 12 zemalja ponudilo je pomoć BiH kroz mehanizam civilne zaštite Europske unije. Na terenu u Donjoj Jablanici sreli smo Gorsku službu spašavanja iz Srbije koji su tu već dva dana, ali i članove organizacije Panter koja je stigla samoinicijativno. Prvog dana smo ovdje, pakete uzimamo odavde organizacije koje su dovele, imamo nešto, mi smo svi lično donijeli i tako. Imamo znači hiljade članova, svi su mogućnosti da dođu, ali radimo neizmjenično pošto se umaraju svi. Ovdje smo od jutra do mraka. I Mostarski dom zdravlja danas je poslao 5 timova hitne medicinske pomoći na područja pogođena prirodnom nesrećom. Iz Agencije za vodno područje Jadranskog mora izdano je novo upozorenje za moguće poplave za BiH za srijedu i četvrtak, prema kojemu su Jablanica i Konjic opet u opasnosti.